Povod izlaženju nove knjige pod naslovom Tadija Smičiklas i njegov žumberak nedavno je obilježavanje 170. obljetnice rođenja i 100. obljetnice njegove smrti. Objavljeno je sve najnovije izrečeno o tom velikanu hrvatske domoljubne povijesne misli, znanstveniku, rektoru Zagrebačkog sveučilišta, Žumberčanu rođenom u Reštovu. Ova knjiga predstavljena je u Jastrebarskom, a u ovom nastavku Žumberačkog zova čujmo što je još rečeno i o knjizi i o Tadiji Smičiklasu. Žumberak je uvijek bio inspiracija piscima i pjesnicima poniklima u tom čarobnom kutku njihove domovine. Tako je i u ovim stihovima koje interpretira Alenka Crljenica. Oj mi drage gore žumberačke mile, od vas ljepšeg ničeg nema za mene. Jer ondje su nikle i ondje su bile, sve za mene drage mile uspomene. Iako se ne rodih u tom gorskom kraju, nego rodih se u prekomorskom svijetu, kad bijah u dragom svome zavičaju, bijaše mi lijepo ko u vazni cvijetu. I ja uvijek žalim što se tu ne rodih i što mlade dane ovdje ne provodih, ali ja ga držim svojim zavičajem. Jer on bješe mojih pređa rodnim krajem, a nadalje ću te još te uvijek volit, za budućnost bolju dragog Boga molit. Pjesma Žumberak, pjesnika Marka Vukasovića. Kao član družbe Braća Hrvatska Zmaja izuzetno cijenimo djelo Tadije Smičiklasa i on je osnova nama na bilo kakvom povijesnom istraživanju, jer njegovi radovi, što je rekla gospodična, da je to početak svih i da on i danas radi, jer mi ne možemo se služiti bez njegovih kodeksa i ostalih stvari. Pa evo, u spomen njegovog zaslužnog rada, ja vam zahvaljujem što ste se potrudili da izdate u lijepu knjigu koju sam imao čast primiti od predstavnika Žumberačkog uskoka, pa se nadam da ćemo ovu našu suradnju, ja se nadam da ćemo biti dalje prijatelji u spomen višestruko i vaše povijesne tradicije, da to i dalje oplemenjujemo i prikazujemo javnosti. Na zasadama domoljubne misli i ljubavi velikih Žumberčana prema rodnom kraju nadahnjuje se i današnje djelovanje Žumberčana u kulturi. Hrvatsko pjevačko društvo Marko Vukasović, ono je nastalo nastojanjem prije svega naših župnika Danijela Vranešića i njegovog oca velečasnog gospodina Mile Vranešića. Pokušavamo ostvariti i održati na životu sve one stare narodne napjeve i pjesme koje su naši stari nekada davno pjevali u doba kad se nosila kao svečana vojna odora ova narodna nošnja koja je danas na meni. Mi pratimo mnoga događanja i na Žumberku i u Samoboru i u susjednoj Sloveniji smo bili, ostavili smo dojam društva koje je imalo što reći i što otpjevati. Posijali smo, kako bi rekao, jednostavno znatiželju u onim krajevima gdje smo se nasli, a koji o nama ništa nisu znali, značenje naše narodne nošnje, naših pjesama, našeg izraza, našeg vokabulara. Pokušavamo ostaviti što je moguće veće sjećanje na naše pretke, na gospodina, evo, profesora akademika Tadiju Smičiklasa, na naše pjesnike koji je mali broj, ali su napisali vrlo, vrlo lijepe pjesme. Zahvaljujem ovom prilikom gospodinu Ninu Škrabeju koji je napisao jednu lijepu knjigu o Žumberčanima u Jasi, jel tako, profesore, u kojoj se spominje i u kojoj je zastupljen veliki broj naših žumberačkih ljudi od pera.
Da li će naše nastojanje doprinesti očuvanju ne samo uspomene na one pjesme koje pjevamo, koje su nekada naši stari pjevali, da li ćemo doprinesti u neku ruku značenju našega kraja, da li ćemo zaštititi u nečemu naš kraj, mi ćemo se svakako u tom smjeru truditi i pokušati ovoga, da se o našim, da naš kraj ne bude zaboravljen i da naš kraj ne bude makar u riječima i u našim mislima napušten. Odgovorio bih sad ovom prilikom na jedno pitanje, odnosno na jednu primjedbu gospodina Željka Hranailovića koji je rekao da je naš stadija nepravedno zapostavljen. Naravno da je bio nepravedno zapostavljen, to je bilo i za očekivati, ako se uzme u obzir da je svojim dijelom Tadija Smičiklas žestoko stao na žulj protivnicima naše domovine Hrvatske. Sjetimo se Mađarona i njihovog nastojanja da se zatre Hrvatska i hrvatsko ime i hrvatski jezik. Sjetimo se da su to pokušavali i germanizirati Hrvatsku, dakle Austrijanci. A sjetimo se i u obje Jugoslavije onih snaga koje su se borile još nedavno oružjem protiv našeg nacionalnog i narodnog bića. Kada je Tadija izdao svoja djela, on je žestoko napakostio svim tim nastojanjima i da kako da je bilo zaočekivati da će on biti potisnut sa scene, da ga se neće proučavati. Jedan njegov kolega, mislim da je moj bio čak i suvremenik, zvao se profesor Milan Šuflaj, koji je pisao djela, bio je albanolog. Ubijen je 1933. godine jer je isto takvim snagama napakostio. Pa se pitam što bi se dogodilo da je i naš Tadija poživio duže u tom smislu. Oj mi drage gore žumberačke mile, što u seb skrivate doba naše slavno, dok još u vas vijeku uskočeke nam vile i sve ono drugo što žviješe slavno. Oj mi drage gore žumberačke mile, dok se u vas još te za dičnu slobodu boraku kolavi pradjedovi naši, tad nikad slobode ne uzmanjka rodu. Žumberčani su nedavno proslavili i 485. obljetnicu dolaska Uskoka u taj dio Hrvatske i predstavljanje knjige Tadija Smičiklas i njegov žumberak bila je prilika kako bi se podsjetili na tu svoju slavnu prošlost. Tadija Smičiklas bio je napon svoje snage kad su se dva carstva na ovom prostoru sukobljavala nemilice. Jedno je bilo na odlasku osmaninsko, drugo je bilo u punom nastojanju austrougarsko. Zapravo su u ono vrijeme bili Bečki dvor je na ovom prostoru bio rekli bi međunačni bog i batina. Prema tome, Tadija Smičiklas je i učio u školi sve što je dobro bilo. Neko će mi to zamjeriti, ali ja ću reći u nekom širem smislu u svojoj domovini. Bečki dvor je bio na neki način ono vrijeme i naša domovina. Tu su hrvatski intelektualci naučili sve što je bilo vrijedno, pametno, a mi se danas sve to s tim ponosimo. Neke stvari koje danas gledamo preko televizije neodoljivo podsjećaju na 1530. godinu. Gledajući ovaj jadan narod koji gazi rijeku Sutlu do pasa vladne vodi, kroz one kukuluzište sa djecom polaze, pa nije li to bilo 1530. godine pred naletom Osmalija, kad se kršćanski svijet morao povlačiti na ove prošle, gotovo isto, ali još puno teže. Nije im onda imao ko pomoći, niti im dati deke, niti im dati tople napitke, ništa. Želili su spasiti goli život. To je bilo vrijeme kad je Europa gotovo bila podijeljena kao i danas. Etnički, vjerski, nacionalno, danas još gore. Imaju Europsku uniju, ne znaju šta će s njom. Ne znaju kako da riješe ovo pitanje, bojim se da će u skoro vrijeme svi imati puno problema. To je bilo vrijeme kada je Tadija Smičiklas pisao svoju hrvatsku povijest. Što su Uskoci nakon 4 svog naseljenja, kud su došli? Nije ih dočekalo nikakva obećana zemlja kao što ovi danas traže gore. Dočekao ih je krš, pustoš i nevolja. Ali
imali su sa sobom samo dostojanstvo ljudsko. Ništa drugo. Bečki dvor im je ponudio jedino što su bi mogli ponuditi. Bićete naša vojska, bićete naša prva fronta, bićete naša legija, pomoći ćemo vam financijski, obući ćemo vas u vojničku odoru, dat ćemo vam naoružanje, eto vam službe, 350 godina, ni manje ni više. Možete misliti što su sve prolazili naši preci. To je naša povijest, to je naša tragedija. I zato, što gospodin Sučić kaže, toliko ishodišta imamo za našu povijest, tužno bi bilo da iz bilo kojih razloga se ovakvi događaj kao što se večeras prekinu ili da skrenu nekim drugim tijekovima. Dvije, tri stvari bi samo istaknuo. Što su žumberački uskoci u vrijeme vojne krajine zapravo u onom bitnom elementu znači? Bili su svoje vrsna zelene beretke, što bi današnji pojmu rekao. Najbolje obučeni, najbolje osposobljeni, najbolje naruženi, najodaniji Bečkom dvoru. Takve snage nije bilo nigdje ovdje u blizini Žumberka. Nije čudo što ih je Bečki dvor, a to najbolje opisao Karl Kazer u svoje dvije knjige, pa eto, bit ću slobodno preporučiti običnim čitateljima neka dođe do njih, proučit će i naći će svu sociološku strukturu i način života Žumberka. I sva je opisana kroz jednu tragediju. Doslovce tako. Kad kažem da su bili vrsni profesionalci, samo će kroz tri stvari podsjetiti. Bilo bi puno vremena i nam trebalo da to odvijemo kao film, ali koga više interesira, neka malo zaviri u vojni enciklopediji, pa će tamo naći mnogo tih podataka za analizu i tako dalje. Da ne bih zaboravio ono u početku što sam rekao, dakle da neodoljivo današnje televizijske snimke podsjećaju na 1532. godine, ja ću samo hipotetički reći, neka drugi neki me upovrgnu i nek napišu da moće zadatka čemu se radi. Jesu li to ratni izbjeglice samo? Jesu li sami ekonomski imigranti ili je nešto strašnije, puno teže? Je li to ciljano, organizirano pražnjenje jednog prostora na zemlji istu? Za neke druge geopolitičke interese koje će ovi debelo na svojim leđima osjetiti u ovim prostorima. Dakle, ono po čemu su nas prepoznali već nakon skorog doseljenja na ovaj prostor i osnivanja Žumbera vojne krajine, ugroza Zagreba, 1545. godine, 200 žumberačkih uskoka, da ih nije bilo, vjerojatno bi bilo malo više džamija u okolini Zagreba. Nema ni jedne, mislim, neko ocjenjujući, ni najmanje islamsku kulturu. Ali u ono vrijeme je to nešto drugo značilo. To je između ostaloga zasluga žumberačkih uskoka. Da su se potvrdili kao profesionalci, neko će reći, nažalost, bili su glavni nositelji gušenja one seljačke bune Matije Gupca 1573. godine. Da, pozvao ih je carski dvor kao profesionalci. Dobro, narušeno je osposobljeni, gdje su se pojavili, nestala je otpra. Jer to bilo uvijek dostojanstveno, jer to bilo uvijek najpoštenije ono vrijeme, bilo je tako. I treće, u Sisačkoj bitci nigdje tako zorno nije prikazano onaj naslov na spomeniku u Stoljera i Vincera od Mori, umri ili pobijedi. Upravo su u Sisačkoj bitci dobili zadatak braneći Gospotnicu na mostu. Ili poginuti, izginuti ili obraniti. To su naši žumberački uskoci. Uspjeli junački svoj zadatak, uz teške žrtve, ipak Sisak je tu i turska granica nije prema Zagrebu maknuta. Sve te događaje vrijedi pomno proučiti. I naravno, nakon 1881. godine, još tada Sučiklas bio živ, on je suvremenik Kukanovića krajine, da još poživio, vjerojatno bi napravio nekakve dublje analize, prestalo je 350 godina službovanja u vojci, nastalo je nova Golgota, raseljavanje Žumberka, nema više ostrogradske plaće, nema pomoći, bježi trbuhom za kruhom. 10 čeri i 5 sinova bilo u onim zemljeradničkim zadrugama, zemlja je kakva bila, tražili su prostor od Australije do Kanade, do Argentine i nije se puno promijenilo toga ni danas. I zato kad
često kažem, kakva nam je sudbina, gotovo ista kao 1530. godine, s malim izmenama imajući u vidu suvremeni svijet informatike itd. Ali sva sreća imali smo ovakve ljude kao Dare Smičeklas, kao Jovana Kranilovića i mnoge druge, koji su bar za ono vrijeme tu priču za sva vremena vijeka večeri. Na nama je da je njegujemo. Danas su Žumberčani raseljeni po bijelom svijetu, žive u mnogim hrvatskim mjestima i gradovima. Svagdje ističu svoje žumberačko porijeklo, povezanost grkokatolika i rimokatolika, kao što je to i u Jastrebarskom. Mislim da je stvarno potrebno istaknuti ovu jednu crkvenu temu, a to je da kad gledamo povijest Žumberka i Žumberčana i kad gledamo povijesne velikane, kao što su to sam Tadija, pa i ostali, bilo pjesnici, bilo kulturnjaci, bilo umjetnici, glumci ili neki drugi, onda je neminovno tu reći kako je zapravo jedna okosnica života Žumberka i Žumberčana, grkokatolička crkva, križevačka eparhija, sjemenište u Zagrebu i župnici i župe na žumberačkom terenu. Nekako se uvriježilo, mi danas znamo da postoje Žumberčani koji su rimokatolici i grkokatolici, ovisno iz koje župe dolaze. Tako recimo imamo župu Oštac koja je rimokatolička, župu Sošice grkokatoličku, Radatović itd. Znači, ljudi koji poznaju Žumberak znaju recimo otkud je tko i koja je župa rimskoga, koja je grčkog ili istočnog obreda. Zašto ja to sad govorim? Baš ova je tema bila najavljena, znači suradnja između svećenika, dvaju različitih obreda u katoličkoj crkvi je oduvijek postojala i bila je pozitivna, izgrađujuća. A što je još važnije, grkokatolička crkva s kojom se poistovjećivao Žumberčan kroz vijekove je bila ona koja ga je školovala, koja mu je davala mogućnost napretka, koja mu je usađivala kulturni, društveni, socijalni i nacionalni identitet. I to je jako važno, pogotovo za Žumberčane u Jaski. A recimo, lik i djelo Tadije Smičeklasa je još jedan od stupova toga koji može svakom Žumberčanu u Jaski reći i dati do znanja da mora biti ponosan na svoju povijest, na svoju crkvenost, na svoju kulturu. Zbog toga što ga to upravo čini posebnim i dragocijenim. Ja znam kad smo organizirali nekakve događaje gore u Žumberku kao župnik, onda sam rekao nekim svojim župljanima, nije uvijek bilo sve jednostavno napraviti tako, često je bilo potrebno puno truda uložiti, da ljude osokoliš, da im daš volje za nekom akcijom i tako. I onda jednom sam govorio, rekao, znate, ima u svijetu tisuće i tisuće ovakvih brda. I ima tisuće ovakvih sela. I u tim tisućama sela desetke i stotine tisuća ovakvih ljudi. Ali vi imate nešto po čemu ste posebni i dragocjeni. To je vaša tradicija, kultura i vaša crkva. I ako to nemate, onda ne vidite više ništa. Zato sam ih potaknuo da razmisle o tome i da sačuvaju ono po čemu su dragocjeni i važni. I evo ja kao župnik ovdje u Jastrebarskom za Žumberčane, za grkokatolike grada Jastrebarskoga i okolice, uporno pokušavam našim ljudima pokazati i dokazati da čuvaju ono zbog čega su posebni, vrijedni i dragocjeni i da to vole i da to drže i da se s njime ponose. Evo, dao Bog da u tome uspijemo. To je moj rad, to je moje zalaganje i to je ono čime se ja ovdje bavim. Duhovna skrb i rast mojih ljudi. A obogaćujući sami sebe, obogaćujemo i sve ljude oko sebe. Tako da je naša zajednica Žumberčana grkokatolika ovdje u ovom gradu bogatstvo za cijeli ovaj grad i za sve ljude koji u njega dolaze ili u njemu žive. A i ovi stihovi Jovana Hranilovića odaju slutnju i proročanstvo događaja koji će zadesiti njegov rodni žumberački kraj. I ta bistra žumberačka čeda, kad od cvijeće bez sunca i rose, povenuće, jer im udes ne da,
da ih krila po visinah nose. Zadruga mu rastrgana jadna, s njom i njegova potrgana sreća. Putevi su zapuštene staze, osulo ih trnje i kamenje. Predsjednik Matice Hrvatske Jastrebarskog, Nino Škrabe, predstavljen je ovom prilikom kao istinski i veliki prijatelj Žumberka i čovjek koji neće dopustiti da taj kraj padne u zaborav. To uostalom svjedoči matičino jaskansko izdanje knjige Tadija Zmičiklas i njegov Žumberak. Pitaju mene ovi moji prijatelji pa i rodbina, pa kusi narod na te Žumberčane, stalno Žumberak. Pa ja sam ponosan na to i to je moja zadaća i zadaća Matice Hrvatske. Jer kad Žumberčan Žumberčanu veli da je Žumberak sjajan, da je Žumberak lijep, da je Žumberak ima velike pjesnike, onda to hvala. Ali kad neko sa strane veli da je Žumberak prekrasan, čarovan, da ima sjajne pise, znanstvenike, onda je to dobiva na neki način na važnosti. I to je od malih nogu sam zaljubljen u Žumberak zbog više razloga. Puno put sam na radiju čuo da je Jaska glavni grad Žumberka, pošto je najveći dio Žumberka ovaj koji općina pokriva Žumberak bio onoj velikoj općini Jastrebarsko. Mi smo ponosni na to, mi se ne odričemo te titule glavnog grada, makar evo i Ozalj Samobor imaju te dijelove, mi bi bili najsretniji koji se bavimo Žumberkom da to sve bude jedna općina. Prema tome, na neki način je moj zadatak bio da sa strane kao ne Žumberčan ukažem, onda to dobiva još na dodatnom načinu, na čarobnost, na ljepotu, na značaj tog kraja i njegovih ljudi. I Matica Hrvatska kad je obnovila svoje djelovanje, prostire svoje djelovanje od Kupe do Svete Gere i prema tome to je zadatak našeg ogranka da radimo na Žumberku, a kad sretneš ovakve ljude, kad se baviš time, onda to sve skupa dobije na ljepoti. Jači sam kad sam sreo čovjeka kao što je Mićo Radić, ja vam pljesak za tog čovjeka. Živi svoj Žumberak od jutra do mraka, takvu ljubav, takvu strast u čovjeku nisam sreo kako to. Ili Željko Hranilović, jedan mladi intelektualac iz Zagreba, koji s jednom nogom je u Zagrebu, s drugom u Žumberku, a i Gospić mu je kao zet, znamo šta bi zet, ali recimo ta isto ta ljubav u Žumberku, taj povratak na djedovinu, ta obnova kuće, pa je to nešto prekrasno. Kad vidim te ljude kako rade za dobrobit svog kraja, pa kako ne bi im pomogli kad vidimo tu strast, taj žar, tu ljubav. Pljesak za Željka, prijatelj. Tu vidim u dvorani puno jaskanskih Žumberčana koji porijeklom vuku iz Žumberka. Prema tome, Žumberak živi u Jaski, živi u Samoboru, živi u Ozlju. Žumberak ima svoje velikane, Tadija Smičiklas. Mogli bi napraviti knjige i o Tadiji, i o Petru Skoku, velikom etimologu, obojica ima ulica u Jaski, na to sam posebno ponosan, o Jovanu Hraniloviću. Tu ima, evo, čuli smo Vukasovićeve neke krasne stihove. Ima tu i velika operna pjevačica, svjetski poznata Karla Martinisu, zapravo Dragica Balić. Imamo tu slikare Latkovića, imamo Nebojšu Ugljičića. Evo, baš prisutna ovdje akademska slikarica mi otkrila da je on iz Kalja. Jer on uvijek napisao da je rođen u Jaski, a rođen je zapravo u Kalju kao sin tamošnjeg riječnika, prerano umrli, krasan slikar. Znači, mogli bi govoriti o žumberačkim umjetnicima, mogli bi govoriti o znanstvenicima, samo u obitelji Heraklih stalo puno tomova knjiga. Mogli bi govoriti o žumberačkim vojskovođama. Evo, gospodin Gozdanović je tu nešto rekao, pa oni su dobili bitku kod Siska, a s ponosom kažemo da je u toj bitki prevodio Jaskanac, van Toma Erdeli. Već su i tada, znači, Jaskanci i Žumberčani bili zajedno. Znači, to je jedna bila presudna bitka i od tada djelovanje Žumberčana na ovom kraju je neprestano. Pa oni su, znači, bili prvi sportaši. Nije sport u Jaski počeo, znači, u ovom Jaskanskom kraju u 19. stoljeću. Ako si tukao Turke kod Siska, morao si dobro jahati i mačevati se. Pa to je početak sporta. Znači, evo, kad pogledamo, najveći jaskanski nogometaš, sigurno, je Marijan Bradić, žumberačko dijete po mami. Obitelj Smičiklas, jedan je igrao nogomet, rekao je on meni Janko da je tek u 18. godini prvi put vidio loptu, a njega nije niko prešao. Kad je on igrao beka, tukli smo Dinamo 5-2 i njegova čerka je bila golmanica, sjajna rukometaša sa Jaske. Ovdje isto imamo jednu predstavnicu obitelji Smičiklas, Todorović iz moje ulice. Imamo tu sjajnu pjesnikinju Marinu Basašić, isto porijeklom i Žumberka živi u Jaski. I na nama je da spojimo
te silnice, te struje, druge generacije, treće Žumberčana koji ovdje žive. Evo kad se sjetim kazališta, Stipanović, Ognjanovac, ih Žumberačkih ima i opet Bastašić, mogli bi ih nabrojiti i obitelj Skok, evo ovdje Sandra Brkljačić, isto po mami Delini Vuku iz obitelji Golubić. Tako reći, nema jaskanske obitelji u kojoj nema te struje, te Žumberačke. I na nama je da to spojimo i da se složimo i da djelujemo dalje. Ja bih rekao ovo, neću puno, tu smo dosta napisali o mojoj ljubavi prema Žumberku u svemu. I ja bih samo rekao ovako, roditelje ne možeš birati braću. Možeš birati ženu koju voliš, možeš birati prijatelje. Pa ja ću završiti s tim ovako, volim Žumberak i volim Žumberčane. U Jastrebarskom su se posjetili i na pjesnika novije generacije Marka Radelju iz Donjeg Oštrca, što je napisao danas zapravo neslužbenu himnu, pjesmu Žumberku, koju je uglazbio Dragutin Krčelić. Čujmo je u izvedbi zagrebačkih Žumberčana. Novo izdanje Matice Hrvatske iz Jastrebarskog tako je još jedan put ponukalo mnoge Žumberčane na susret sa svojim velikanom kroz knjigu Tadija Smičiklas i njegov Žumberak. Pokazao je to i skup na kojega su svi došli s jednom namjerom, iskazati svoje poštovanje i pijetet prema tom hrvatskom domoljubu.